Danas u ponoć istječe posljednji dan u kojem je Hrvatski sabor trebao raspraviti i donijeti odluku o zahtjevu za opoziv ministra Milana Kujundžića. Mislim da je danas svima u Hrvatskoj jasno da su i saborska većina i vlada odlučili zanemariti ustavne rokove, da su odlučili prekršiti Ustav Republike Hrvatske i da od te saborske rasprave neće biti ništa. I dok vladajući odbijaju raspravljati o javnom zdravstvu i stanju u javnom zdravstvu, to stanje javnog zdravstva je svakim danom gore. Taj sustav nije reformiran, on grca u dugovima koji se sad mjere u milijardama. Kvalitetni liječnici, medicinsko osoblje odlaze iz Hrvatske, a u isto vrijeme ministar Kujundžić odbija platiti istim tim ljudima naknadu za kvalitetan odrađen rad. Vrlo je jasno da vladajućima nije stalo do rasprave o zdravstvu. Oni misle da još uvijek ima vremena, da nema žurbe, a naš sustav je u kolapsu. Ja ću sada prepustiti riječ našem saborskom zastupniku Robertu Podolnjaku.